Dobar dan i dobrodošli u video lekciju obilježja hrvatskih narječja namijenjenu učenicima 8. razreda. Nakon aktivnog sudjelovanja u današnjoj video lekciji moći ćete objasniti prostornu rasprostranjenost hrvatskih narječja, razlikovati narječje od standardnog jezika i oprimjeriti obilježja svakog pojedinog narječja, ali isto tako i razlikovati ih međusobno. Za rad će vam biti potrebni olovka i papir te računalo ili tablet s pristupom internetu. Tijekom lekcije postavit ću vam pitanja na koje ćete trebati odgovoriti, a da biste to mogli uspješno učiniti, svaki put kada vam postavim neko pitanje, zaustavite reprodukciju snimke, razmislite o pitanju, zapišite ga i odgovorite na njega. U svakodnevnom životu, ali i na satima hrvatskog jezika u prethodnim razredima, susretali ste se s pojmovima kao što su standardni jezik, narječje, dijalekt ili mjesni govor. Razmislite sada o tim pojmovima i pokušajte ih kontekstualizirati s obzirom na svoje jezično iskustvo. Kako biste objasnili što je standardni jezik, čime je on utvrđen i zašto baš nosi takvo ime? Što su to mjesni govor, dijalekt i narječje, što ih povezuje, a što ih pak razlikuje? Hrvatski jezik čine standardni jezik, jezik književnosti te štokavsko, kajkavsko i čakavsko narječje. Standardni jezik nije jezik koji primamo rođenjem i odrastanjem u nekoj sredini. To je jezik koji se uči jer je on utvrđen pravilima koje treba poštovati. Standardni jezik zapravo je jezik službene i javne komunikacije. Njime se komunicira u javnim i kulturnim ustanovama, ali također i u medijima. On je utvrđen pravogovornom, pravopisnom, gramatičkom i leksičkom normom. To znači da propisuje pravila način pisanja i govorenja te oblike i izbor riječi. Trebali bismo razlikovati standardni jezik od razgovornog jezika koji nije utvrđen nikakvim normativima. To je vidljivo iz rečenice koja ga oprimjeruje. Lega, jel znaš da mi Burasu danas ima rođoš? U toj rečenici zapravo vidljiv je otklon od gramatičke, ali i od leksičke norme biranjem riječi koje su karakteristične za određenu skupinu ljudi. U ovome slučaju riječ je o osječkom govoru. Razgovorni dakle jezik pripada određenoj skupini pojedinaca, bilo da je riječ o obitelji, o učenicima, studentima, stanovnicima nekoga grada ili ljudima koji pripadaju istoj profesiji. Razgovorni jezik u sebi može imati elemente mjesnog ili zavičajnog govora svojih govornika. Mjesni govor predstavlja govor određenog mjesta, dok zavičajni govor predstavlja govor rodnog mjesta i taj govor vrlo često je naša osobna iskaznica, ono po čemu nas se identificira kada odemo u svijet. Više mjesnih govora čini dijalekta, a više dijalekata čini narječje. Već smo napomenuli da hrvatski jezik ima čakavsko, kajkavsko i štokavsko narječje, a svako od tih grana je jedna jezična grana na određenom geografskom području čiji se govornici međusobno razumiju. U nastavku ćemo video lekcije na primjeru polaznih tekstova pokušati objasniti njihova obilježja. Promotrimo li kartu koja prikazuje rasprostranjenost hrvatskih narječja, doći ćemo do zaključka kako je štokavsko narječje ono kojim govori najviše govornika hrvatskog jezika. Njime se govori na području Slavonije, Baranje, Banovine, Like, u dijelovima Gorskog kotara i Dalmacije, ali također i u Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini gdje žive Hrvati.
Štokavsko se narječe sastoji od više dijalekata, to su slavonski, istočno-bosanski, novoštokavsko-ikavski i novoštokavsko-ekavski dijalekt. Važno je napomenuti da je štokavsko narječe izabrano kao osnovica hrvatskog standardnog jezika, ali ono nikako ne smije biti izjednačeno sa hrvatskim standardnim jezikom. Standardni jezik propisan je pravilima koja se moraju učiti kako bi se njime dobro ovladalo, dok je štokavsko narječje zapravo oslobođeno kako bi se moglo razvijati u prostoru i vremenu s obzirom na okolnosti u kojima se ono nalazi. Ovo je sada zgodan trenutak i da se prisjetimo kako su štokavskim narječjem pisali važni hrvatski pisci kao što su Ivan Gundulić, Marin Držić, Đore Držić, kao što je Matija Petar Katančić ili Matija Antun Reljković. Svi su oni svojim djelima zauzeli važno mjesto u povijesti hrvatske književnosti. Baš kao štokavsko narječje, sva mjesta u hrvatskoj književnosti imaju i čakavsko i kajkavsko narječje. Za čakavsko narječje možemo reći da je odnjegovalo u svojem krilu početak hrvatske književnosti, jer upravo je čakavskim narječjem napisana Baščanska ploča, ali njime je napisana i Marulićeva Judita, koja je prvo književno djelo tiskano na hrvatskom jeziku, a znamo koliko je Marulić bio značajan za povijest hrvatske književnosti, da sve do danas zapravo nosi ime oca hrvatske književnosti. Književnici su pak kajkavci najveći doprinos hrvatskoj književnosti dali u razdoblju prosvjetiteljstva. I danas je živa i plodonosna književnost pisana narječjima, odnosno dijalektalna književnost. Budući da se pred nama nalaze tri različita teksta, predlažem da ih sada pročitate, zaustavite video i pokušate odgonetnuti kojim narječjima svaki tekst pripada. Vjerujem da vam nije bilo teško odgonetnuti kako svaki književni tekst pripada zapravo po jednom hrvatskom narječju. U nastavku ove video lekcije pobliže ćemo se upoznati sa štokavskim narječjem i njegovim obilježjima na primjeru jednog književnog teksta. No prije toga vas molim da zaustavite ovaj video zapis i ponovno se osvrnete na kartu koja prikazuje štokavsko narječje, te se prisjetite gdje smo sve rekli da je ono rasprostranjeno i to zapišete u svoje bilježnice. Obilježja štokavskog narječja uočit ćemo na primjeru pjesme Konji bili, konji vrani u izvedbi Miroslava Škore, pa bismo ju sada mogli zajedno i poslušati. Pjesmu možete poslušati tako što ćete u pretraživač unijeti web adresu koja je prikazana na slikokazu ili tako što ćete svojim pametnim telefonima skenirati QR kod koji će vas odvesti na mrežnu stranicu na kojoj se nalazi izvedba pjesme. Nakon što smo poslušali Škorinu izvedbu pjesme Konji bili, konji vrani, zaustavite video zapis i pozorno pročitajte tekst pjesme kako biste mogli odgovoriti na pitanja o štokavskom narječju. Pokušajte na primjeru polaznog teksta uočiti obilježja štokavskog narječja. U svoje bilježnice zapišite kakav je odraz jata, kakav oblik ima infinitiv i kojim glasom se zamjenjuje glas h u riječima, te što se dogodilo u oblicima mogo, smogo. Na taj ćete način zapravo sami već zaključiti nešto o obilježjima štokavskog narječja. Zasigurno ste zamijetili da je u polaznim tekstovima odraz jata ikavski, međutim štokavsko narječje čine uz ikavski i ijekavski i ekavski govori. U rečenici vidi lijepe djevojke odraz jata je ije u riječi lijepe i je
u riječi djevojke. Dok je pak u rečenici naše je selo lepo, odraz jata glas e. Još je jedno od obilježja štokavskog narječja stapanje samoglasnika ao u samoglasnik o. Vidimo to u primjeru iz polaznog teksta Sve sam prodo raste po imanje, u kojemu je kod riječi prodo i raste po došlo do stapanja samoglasnika ao u samoglasnik o, pa smo tako od prodao dobili prodo, a od rastepao dobili rastepo. U štokavskim se govorima glas h vrlo često izostavlja ili zamjenjuje glasom v. U polaznom tekstu zato smo također našli primjer pale na nje suve grane. U pridjevu suve glas h prešao je u glas v, pa smo od riječi suhe dobili oblik suve. Jedno od prepoznatljivijih obilježja toga narječja jest gubljenje krajnjega i u infinitivu. U polaznom tekstu pronašli smo primjer za to obilježje u stihu da bi mogao platiti lumpovanje. Zbog povijesnih prilika u kojima su živjeli govornici štokavskog narječja, ostao je velik utjecaj turskog jezika na razvoj toga narječja, posebice na njegov leksik. I danas će se vrlo često kod štokavaca čuti turcizmi kao što su avlija, bečar, sokak ili peškir. U nekim štokavskim dijalektima glasovna skupina št prelazi u glasovnu skupinu šć. To možemo zamijetiti u rečenici Sinko, dodaj mi šćap. Svi ovi primjeri još jednom su nam pokazali da štokavski jezik ne možemo i ne smijemo izjednačavati sa standardnim jezikom, iako je to narječe uzeto kao osnovica standardnom jeziku. Nakon što smo se upoznali s obilježjima štokavskog narječja, reći ćemo nekoliko riječi i o kajkavskom narječju. Kao što je štokavsko narječje dobilo ime prema upitno odnosnoj zamjenici što, tako ga je prema toj istoj zamjenici dobilo i kajkavsko narječje koja u njemu ima oblik kaj. Tim se narječjem danas govori u Podravini, Posavini, Međimurju, Moslavini, Hrvatskome Zagorju i Prigorju, Turopolju i Pokuplju te u dijelu Gorskoga Kotara i Žumberka. Predlažem da prije nego što počnemo govoriti o obilježjima kajkavskog narječja, poslušamo jednu pjesmu popularne kulture upravo na tome narječju. Riječ je o pjesmi Vužgi jednu luč. Možete ju poslušati upisivanjem adrese koju vidite na slikokazu u svoj pretraživač ili jednostavno skeniranjem QR koda svojim pametnim telefonima. Nakon što ste poslušali uglazbljenu inačicu pjesme, zaustavite videozapis i pročitajte tekst same pjesme. Ako ste pročitali tekst, razmislite i odgovorite na sljedeća pitanja. Kakav je odraz jata u kajkavskom narječju? Provodi li se vokalizacija na kraju sloga? Kojim se glagolskim vremenom izriče budućnost? I kako se zamjenjuju prijedlozi s i u? Odgovore na ta pitanja zapišite u svoje bilježnice. Na primjeru iz polaznog teksta Veter mi zel senje slasi uočavamo da je odraz jata u kajkavskom narječju ekavski. U tome istom primjeru u riječi zel uočavamo da se u kajkavskom narječju na kraju riječi ne provodi vokalizacija, odnosno da se glas l ne zamjenjuje glasom o. Prijedlozi s i u kajkavskom narječju imaju oblik z i v. U primjeru splelati bumja topli dom zamjećujemo da kajkavci budućnost izriču futurom drugim. U ovome narječju česta uporaba germanizama i hungarizama kao što su vanjkuš i kušneš. Ovo su samo neka od obilježja kajkavskog narječja koja smo mogli izdvojiti iz polaznog teksta.
Mogli bismo izdvojiti još neke kao što je neprovođenje sibilarizacije u dativu i lokativu imenica ženskog roda, pa tako kajkavci umjesto noga nozi kažu noga nogi ili ruka ruci, ruka ruki. Čakavskim se narječjem govori na području Istre, Kvarnera, Primorja, Dalmacije i otoka. Već smo govorili o tome koliko je to narječje bilo važno za povijest hrvatskog jezika i književnosti, a sada ćemo reći nešto više o tome kako ono danas zvuči. Molim vas da ponovno zaustavite video zapis i pročitate pjesmu Mate Balote Moja mati pisanu čakavskim narječjem. Nakon što ste pročitali polazni tekst, pomoću njega pokušajte odgovoriti na pitanja o čakavskom jeziku koja su istaknuta i na slikokazu. Recite nešto o odrazu jata u čakavskom jeziku te o zamjeni glasa j i zamjeni glasa m na kraju riječi u čakavskom jeziku. Pokušajte izdvojiti i poseban oblik glagolskog pridjeva radnoga koji se pojavljuje u čakavskom jeziku. I sve to zapišite u svoje bilježnice. Čitajući polazni tekst mogli ste zamijetiti kako je odraz jata u njemu ikavski. Međutim, važno je napomenuti kako u čakavskom narječju odraz jata može biti i ekavski i ekavski. Radom na polaznom tekstu mogli ste zamijetiti kako se glas m na kraju riječi u čakavskom narječju mijenja glasom n. To nam potvrđuje primjer i malo po malo sve drugin razdavala. U standardnom jeziku oblik drugin bio bi zamijenjen oblikom drugim. U čakavskom se narječju događa još jedna zamjena glasova. Riječ je o zamjeni glasa dž glasom j. I ta se zamjena može oprimjeriti navodom iz teksta. Tu ju je zemlju kopala, tu je je pode prala. Zbog blizine i utjecaja Italije u čakavskom su narječju čest italijanizmi, pa će se tako vrlo često čuti riječi kao što su skaline, šoldi, kantati, kamara itd. Vjerujem i da ste uspjeli zamijetiti poseban oblik glagolskog pridjeva radnoga. U primjeru, i kad bi Boga molila, Bog bi druge pomaga. Tijekom današnje video lekcije dobili smo uvid u najvažnija obilježja hrvatskih narječja, a to smo učinili radom na tekstovima. Naravno, treba imati na umu kako to nisu sva obilježja i kako ostaje još puno prostora za istraživački rad. Stoga vam za domaću zadaću zadajem zadatak u kojemu ćete se okušati kao prevoditelji pjesme Zlatana Stipišića Džibonija Ej Vapore s čakavskog narječja na hrvatski standardni jezik. Da bi vaše prevođenje bilo što uspješnije, možete se koristiti mrežnim stranicama Riječnika dalmatinskih pojmova ili Hrvatskim jezičnim portalom, kojima možete pristupiti upisivanjem njihovih adresa u svoje tražilice ili skeniranjem QR kodova svojim pametnim telefonima. Na slikokazu su istaknuti tekst same pjesme, ali i poveznica koja vas može dovesti do njezine uglazbljene inačice tako što ćete tekst poveznice upisati u svoju tražilicu ili skenirati QR kod. Nadam se da ćete u procesu prevođenja naučiti i neku novu hrvatsku čakavsku riječ i na taj način uvećati svoje jezično blago. Na samome završetku ove video lekcije želim vam zahvaliti što ste aktivno sudjelovali u njoj i srdačno vas pozdraviti do neke nove lekcije.